где усумели их часовки, ответят ради сумка пья. Vidimo i dakle u plavoj kombinaciji koja će biti ta odlučna pasača u svakom slučaju. Vidimo je iz Ivice će ući ili tako, skrenut će lijevo ako idete iz Frankopanske dolazi, rukuje se, vidimo, maškare su, dobro je maškara, ali se to da, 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 ali nije ovo ništa maškarano. Jeste zadovoljni šminkom, frizurom, odlično, jako veliko. Jeste li pomagali pri odabiru? Ne. Sama je osobna stvar. Dakle, ono što se zna jest, dakle, bile su dvije kombinacije, sad ja mogu biti da sam ja nešto saznala, i druga je bila, dakle, moja perla, rekla mi osoba koja mi je tajno rekla to. Ti novinari uvijek znate više od onih najbliže, da. Otkrije sam se zapravo da neću, vidimo Maše, gospođa predsjednica, ima dakle plavu kombinaciju, zajedno se odlučila, izabrana predsjednica, točno izabrana je gospođa Prigora. Mogle? Hoćemo čuti što ipak čujemo uz naše savršene kamermane, snimatelje, ekipe. Idemo svi van.
odite skroz na vaši video. Dakle, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović stigla je na Gornji grad, došla je u Spinjavočom, dočekla ju je mnoštvo građana koji su za ovu prigodu, ovu svečanu prigodu doputovali iz svih krajeva Lijepe naše, svi u želji da pozdrave novu hrvatsku predsjednicu. Tu su predsjednice, dakle, prolazi kroz špalir građana u iznimno visoko osiguranje, ali svi građani koji su danas došli ovdje žele stisnuti ruku, žele pozdraviti novu hrvatsku predsjednicu. Čini se da će ovaj prolazak Ćirilometodskom potrajati nekoliko desetaka, možda minuta, zapravo imaju samo 10 minuta da prođu kroz špalir, a na kraju špalira građana predsjednicu će pozdraviti 20 povijesnih postrojbi, hrvatskih povijesnih postrojbi koji su također doputovali samo za ovu svečanu prigodu danas ovdje iz svih krajeva Hrvatske, dakle od Dubrovnika, Korčule, preko kontinentalne Hrvatske, sve do Slavonije. Prema prvim procjenama ovdje se okupilo nekoliko stotina ljudi koji žele pozdraviti Kolindu Grabar-Kitarović. Oni koji su to htjeli učiniti bilo je daleko više, no jednostavno prostor ovdje u Ćirilometodskoj nije dovoljan za sve one koji, dakle, žele prisustvovati ovom veličanstvenom događaju. No, međutim, svi i dalje mogu gledati prijenose putem Hrvatske radio televizije, a to je dakako i naš web live streaming. Kroz masu građana koju je dočekala, potpuno su građani ispunili Ćirilometodsku ulicu. Mogu misliti u kakvom su sad stresu pred samom čuvari crkvom Svetoga Marka na trgu Svetoga Marka. I tamo su, zanima me baš gdje je taj kutak, kako su ga nazvali, iz Dražica, rodnoga mjesta. Uz mene čujem jako komentiraju i gosti moji. I šefica, buduća šefica protokola. Dakle, to je sasvim dovoljno. Ćirilometodskom se trebale vidjeti, zapravo izabrana predsjednica treba proći kroz špalir povijesnih vojnih postrojbi koje ne uspijevamo vidjeti od građana koji su se probili. I novinara. I novinara, a novinari moraju rade svoj posao. Dakle, riječ je o 29
postrojbi vojnih, povijesnih, to su Šibenska gradska straža, Dubrovački trombunjeri, moramo spomenuti te kršne momke, ali i preljepe djevojke. Viteška udruga Kumpanija Smokvica, Kegljevićeva straža, Kostel, Sinjski alkari, Varaždinska građanska garda. Dakle, zamislite, poštovani gledatelji, kada će niste htjeli otići tamo, nego ste ostali vjerni Hrvatskoj televiziji, da ste tamo. Tu su onda Rapski samostrevišari, Picoki iz Đurđevca, Križevačka djevojačka straža, to su te lijepe djevojke, Usarska graničarska pukovnija, Domagojevi strijelci, Turopoljski banderi, Hrvatski sokol Vinkovci, Senjski uskoci, Frankopanska garda Ogulin, Krapinski Lirci, Petrovska pištola, Požeška građanska straža, Kumpanija Blato, Trenkovi panduri, Požega, Hravat pukovnija, Hrvatski sokol Osijek, Kliški uskoci, Gospićka garda, Karlovačka garda, Zrinska garda Čakovec, Serežani, Županja, Otočki graničari, gradska straža Bakar. Upravo crvenim tepihom iz zgrade Ustavnog suda na Gornjem gradu, na Trg Svetoga Marka, stupaju ustavni suci pred kojima će, čitajući svoju prisegu, ponavljajući riječi iza predsjednice Ustavnog suda, Jasne Omejec, pred kojima će, dakle, izabrana predsjednica položiti svečanu prisegu. Ustavni suci upravo ispred zgrade vlade prolaze i penju se na pozornicu. Dakle, pozornice su dvije. Ova koju sad vidite, na kojoj se penju ustavni suci, je, poštovani gledatelji, ona najvažnija. Na nju je posebno izgrađena zapravo govornica od... Milado, pomognite mi, govornica je od drva, da, posebnoga, drvena je. Nije niš posebnog, to su palete koje se slaže, koje su u modulu i koje se slažu. Sve se pozornice od tih paleta slažu. Pokušavamo čuti. Dakle, osim govornice, tamo je stol na kojem je zapravo svoju prisegu potpisao i prvi hrvatski predsjednik, Franjo Tuđman, kao i svi dosadašnji. Evo, pomaže mi gospođa Pivora. Ja mislim da su sad zaista svi uzvanici stigli. Evo, dižu se uzvanici, što znači da se predsjednica izabrana približila samom mjestu ceremonije. Očekujemo uskoro zapravo... Čekamo podne, ne možemo mi krenuti. Čekamo podne, malo. Podne. Koliko je do podneva, trebamo i to provjeriti. Čekamo još 3 minute. Dvije minute do podneva. Tako je. Čekamo, dakle, pucanj gričkog topa sa kule Rotrščak, koju vidimo sada u pozadini iza izabrane predsjednice. Ja se cijelo vrijeme pitam, čuju li se ovi komentari naših gosti? Zapravo do pucnja takozvanog gričkog topa Skulelo Trščak, iza kojeg će uslijediti zvonjava Crkve Svetoga Marka, s kojoj će se pridružiti, koliko sam ja upoznata, i zvonjava, kao i uvijek u podne, Zagrebačke prvostolnice s Kaptola. Hrvatskoj se smiješi novi dan. Apsolutno da, ali zvoni u podne i uvijek na Kaptolu. Pa se onda u svim crkvama će se stopiti zvonjava. Da. Sad će biti tekst Lijepa naša. Ja? Tako je, koji izgovara Ševo. Glumac Joško Ševo. Dakle, cijelu pjesmu Lijepom naša. Tako je. Lijepa naša. Rijetko imamo zapravo priliku, poštovani gledatelji, čuti cijelu pjesmu koja je himna, službena, državna himna Republike Hrvatske. Evo još jednom, pogled s kule Lotrščak, sada niz Čirilo Metodsku. I onda ćemo mi ušutjeti. Postrojena je počasna garda, ovo se zove počasna garda, ovo je počasno zaštitno vojno. Oni su bili za prijavak predsjedniku Josipoviću. A ovo se počasna ceremonija. Vidi se uzbuđenje, zadnje licu zapravo.